ovako, birate me kao predsjednik Hrvatske jer mene najbolje poznajete, ja puštam posao kabinetu i ministarstvima i nikako ja tamo ne diram, oni imaju sve moći u ruke, ja verujem ministarkama, ministrantima, njima vjerujem i hoću veću profesionalnost, veće škole za socijalno tržište i socijalnih pravac i socijalnost. Neka je duše i duha socijalnost u znanosti. Socijalne mreže, socijalnost ili antologija čovječanstva kako misli, to što čovjek jest u prirodi i naravno i aktivisti. Svi spojiti i reći ajmo početi nešto biti za državu, država postoji, država ti je svijet, ajmo osvojiti svijet, to za mene jedan ministrant, treba imati dušta, ajmo osvojiti svijet, ali nećemo preći granice. Tek sa 200 godina polako idemo u Afriku, polako idemo u Aziju. Mi trebamo Europu poznati svi. I svako iz Europe mene pozna. I zašto ne bi Europa dala 1% od svega što ima sve Hrvatskoj? Ako ja tu pričam na internetu, onda kasnije da možete vi iz Europe svi dati 1% Hrvatskoj državi. Ajde, radite to. I onda micamo na holandijas,